Ante Bulić, Dražen Zečić i Marko Perković Thompson u Imotskom su priredili spektakl kakav se odavno nije vidio. Bila je to večer o kojoj će se govoriti još jako dugo. Koncert Imotski ne zaboravi okupio je oko 25.000 ljudi koji su na stadionu Gospin Dolac u jedan glas spjevali dobro poznate stihove ove trojice glazbenika. Isto kao i domu mom kad sam rekao da će to biti dobra priča i ovo isto tako. Prema tome, to su nekakve dvije uporedbe u Hrvatskoj koje trebamo gledati svaka iz svog kuta, svaka je na svom nivou i to je dobro. Ali da to je pokrenuo lavinu jednog priča, pa pravi priča i obiteljskih i svaki drugi, malo šire tog aspekta, tako da sam ja sretan da je to ipak zaživjelo i hvala ljudima koji su to, kako bi rekao, osjetili, Senija, pa ovi momci ovdje iz Imotskog, tako da je drago da se to događa baš na ovim prostorima, ovo ljeto, ova jedna snaga, ova jedna cijela situacija koja je malo konfuzna i evo dolazi na svoje i to je super da se ovo dogodilo večeras u njih. Na pozornicu se najprije popeo Dražen Zečić. Uz neke od najljepših njegovih stihova zaplesali su mnogi. Posebna gošća bila je Anđela Kolar s kojom je izveo poznati duet Imali nade za nas. Posebne ovacije publike izazvala je i zlatna hrvatska olimpijka Barbara Matić koja je pozdravila brojnu publiku i zahvalila na podršci, a nakon nje svoje hitove zaredao je Mate Bulić koji je ovim koncertom ujedinio Hrvatsku, kako domovinsku, tako i iseljenu. Ljudi su na neki način došli ovdje još jedan put to se apsorbirati, napuniti snage, ponijeti jedne dojmove koji su jako dobri, upečatljivi, snažni, da njih drže kroz cijelu godinu, onda će polako usmjeravati svoju djecu i sve oko sebe, tako da vide da u Hrvatskoj najljepšoj zemlji na svijetu je super. A ono što se čekalo već nekoliko godina u Imotskom je postalo stvarnost. Nastupima se vratio Marko Perković Thompson. Jučer smo proslavili dan pobjede. Evo, i danas ćemo u tom duhu odvijati jednu pjesmu. Koja, vjerujem, budi svima nama ovdje sjećanja na Domovinski rat. A posebno 4. brigadi, 3. bojnoj Imotskoj, koju posebno pozdravljam odavde. Odmah nakon novog hita, ako ne znaš šta je bilo, atmosfera u Imotskom doslovno je proključala. Zaredale su se pjesme koji brojni s ponosom pjevaju. Imotski je tako na jednu večer postao Hrvatska u malom. Kolone ljudi iz cijele Hrvatske iseljeništva došle su u ovaj grad kako bi pokazale zajedništvo i vrijednosti koje dijelimo kao narod. Vjeru, ljubav prema bližnjemu i jedinoj nam domovini Hrvatsku. Meni je odlično, stvarno, žao mi je što ovakvih koncerta ne bude češće i stvarno predobra atmosfera i baš mi je drago da ovo u Imotskom. Predivno, stvarno predivno, baš nemam riječi. Muzika, organizacija, ma sve to. Izvođači su bili, a dobri su bili. Stvarno dobro, ali jedino što nam je malo bilo daleko putovat, ali dobro, za ove naše izvođače, putovat će se ovih dana i na druge koncerte koje pripremaju ovi izvođači. Mladost koja se okuplja na ovakvim događajima, koja pjeva domovini čuvajući vrijednosti koje su i krvlju branili njihovi preci, pokazatelj su da Hrvatska svoju budućnost ima. Vjera, obitelj i domovina. Upravo se ta poruka protezala u pjesmama koje su se pjevale u Imotskom. Čuvajmo obitelj, molimo se svemogućem Bogu da nas vodi i štiti našu domovinu, jer dok je takvog srca, bit će i Kroacije.